Istra mora ostati prostor kulture, slobode i suživota i biti 100% kreativna i svoja. Poručio je to u Bujama kandidat IDS-a za istarskog župana Boris Miletić na predstavljanju programskog poglavlja o kulturi i identitetu. Miletić ističe da je Istra jedna od rijetkih regija čije su vrijednosti neodvojiv dio njezinog brenda. Izgradili smo regiju koja je prepoznatljiva ne samo po svojim ljepotama, vrijednim ljudima i svojoj izuzetnoj kulturi i tradiciji, nego i po vrijednostima, a to su otvorenost, tolerancija i multikulturalnost. Naša konvivenca je jedinstvena i moramo je čuvati kao kap vode na dlanu. Istra mora ostati prostor slobode i suživota, napomenuo je Miletić. Kultura je sigurno jedan zaštitni znak Istre. Ostati svoj, ostati autentičan, sačuvati svoju baštinu, to je upravo jedan od naših najvećih prioriteta. Mi se ponosimo našim vrijednostima koji su važan dio našeg identiteta, a Istra je jedna od rijetkih regija čije vrijednosti su neodvojiv dio upravo njezinog brenda. Izgradili smo regiju koja je prepoznatljiva ne samo po svojim ljepotama, po vrijednim ljudima i po svojoj izuzetnoj kulturi i tradiciji, nego upravo i po svojim vrijednostima. Miletić je između ostalog najavio pokretanje projekta potpore produkcije umjetnika koja se temelji na zavičajnoj tematici, kao i osnivanje javnih i privatnih fondova koji bi podupirali stvaranje umjetničkih fundusa i djela. U narednom ćemo mandatu, naglašava Miletić, jačati projekt zavičajne nastave te planiramo otvaranje središta izvrsnosti za društvene i tradicijske vrijednosti u Grimaldi. Također unaprijedit ćemo uvjete rada škole primijenjenih umjetnosti i dizajna u kojoj otvaramo novi multimedijalni odjel te jačamo suradnju s Istarskom filmskom komisijom. Kandidat za istarskog župana zaključio je predstavljanje ovog programskog područja najavivši pokretanje projekata Kuća istarske glazbe i Muzej glagoljica.